Jedan, dva, tri, krećemo. Idemo na propovjed. Slava ti Isuse. Jučer smo u Križevcima imali jednu propovjed o Božjoj mudrosti. I ja sam rekao da u tome smislu ću propovijedati istu poruku ovdje. Ako svi mogu propovijedati iste poruke, mogu i ja. Ali ja sam lijepo sjeo i čitao Bibliju. I Bog mi je dao mira. I naravno neće biti ista poruka. Ja sam tako sretan. I današnja tema je upoznaj svoga gospodara. Upoznaj svoga gospodara. Za Isusa kako govori pesma. Što Sveto pismo govori o Isusu? Isus je sin čovječi. Isus je sin Davidova, ali tako? Što je još Isus? Gospodar. Isus je gospodar. U Otkrivenju kaže da je on gospodar, kralj kraljeva i gospodar gospodara. I svi vi koji ste nešto duže u vjeri, a svi vi koji ste jako dugo u vjeru, preko 20 godina, možete posvjedočiti o tome da neke stvari su se tek nakon 20 godina otkrile u vašem životu. Ja sam imao jedno iskustvo, razgovarao sam s jednim pastorom, rekao je, čovječe, nakon 20 i nešto godina sam skužio šta Bog želi meni poručiti u Svetom pismu, sad to jasno razumijem. Čitaš i ne razumiješ, gledaš i čitaš komentare i to je tako lijepo objašnjeno, ali ti nije sjelo na srce. Jednostavno ne sjedne ti i ne razumiješ koliko god da imaš sva pomagala. Jednostavno dođe vrijeme kada ti Bog otkrije neke stvari. I kaže u psalmu 136 stih broj 3, kaže ovako. Hvalite gospodara nad gospodarima, jer milosrđe njegovo traje do vijeka. Hvalite gospodara nad gospodarima, jer milosrđe njegovo traje do vijeka. A Otkrivenju istu stvar govori to za Isusa, da je on gospodar gospodara. I to jasno svjedoči da je Isus Krist Bog. Ali da bi ti upoznao svoga gospodara, ti trebaš prvo biti njegov učenik, a drugo trebaš naučit hodat sa njime. I to je ono što sam ja sam danas računao. 3 godine puta 24, pa sam došao do neke cifre. Pa sam računao koliko bi to bilo sati provedenih u crkvi, koliko bi to trebalo nama godina i godina sjedenja u crkvi za ovo iskustvo koje su imali njegovi učenici. Ljudi, jako puno. Jako puno. I zato vas molim da otvorite svoje Biblije Marko, Markovo evanđelje, 4. poglavlje, 35. stih. Radi se o tome da je Isus prije toga govorio usporedbe o sjemenu, govorio je usporedbu o svjetlosti, o sijaču i nakon toga je rekao jednu važnu stvar. Učenicima, nakon svega toga što su cijeli dan evangelizirali, cijeli dan je propovjedao i radio, kaže ovako 1. stih, i reče im u onaj, da to je to, i reče im u onaj dan kada dođe večer, prijeđimo na drugu obalu. Nije lako služiti, cijeli dan je Isus služio. Znači, zamisli, cijeli dan je propovijedao. I razumio je jako dobro Isus breme službe. I to su njegovi učenici gledali i slušali i učili nešto. Isus ih je prvu stvar htio ovdje naučiti da postoji, znači, odgovornost. U ono što te Bog poziva, trebaš biti odgovoran. I onaj moj primjer koji ti ja dajem, tako ga i ti trebaš živjeti. Ako si pozvan taj dan, cijeli dan propovijedat, ništa ne može biti bitnije od toga. Ako si pozvan cijeli dan služiti na pokreni se, ne postoji ništa više od toga. Ti služiš svome gospodaru. I to su Božji principi i Bog te želi naučiti da postoji u svakoj službi, bilo kojoj službi, u tvome životu, obiteljskom životu, postoji to breme službe i mi to moramo prihvatiti. To je breme Božije službe. I onda kaže ovako, 36. stih. A kako već bijaše u brodici, znači da je cijeli dan bio u toj brodici, da je cijeli dan propovijedao iz brodice. I kaže,
otpustivši mnoštvo, povedoše ga sa sobom, a i druge lađice bijahu sa njime. Što kaže ovdje Isus? Prijeđimo na drugu obalu. Zašto kaže Sveto pismo prijeđimo na drugu obalu? Zato što svaki prelazak simbolizira što? Tranziciju u nešto novo. Ne možeš ostati na mjestu i očekivati nove stvari. E to je najveća zamka. Bićemo na istome mjestu, očekivat ćemo neke stvari. Ne, kaže Isus njima, prijeđimo na drugu obalu. Zbog čega? Pa da bi imao jedno novo iskustvo sa Bogom. I Isus je znao da će njegovi učenici u toj tranziciji vidjeti nešto novo. Vidit će Isusa u jednome novome ruhu u kojem ga do sada nisu vidjeli. I onda kaže ovako dalje. I nasta silan vjetar i valovi su prodirali u brodicu, tako da se gotovo već napunila. A on bijaše na krmi spavao na uzglavlju i probudiše ga. I rekoše mu, učitelju, zar ti ne mariš što mi ginemo? I kaže, nasta silan vjetar. Silan vjetar koji je, kaže, svojim valovima punio vodom i tu brodicu i to sve što se tamo događalo, to je bio živi kaos. Ali ono što je jako zanimljivo, da je Isus spavao. Zašto je Isus spavao? To je jedna dimenzija njegove ljudskosti. Čovjek spava, umoran je, cijeli dan je propovijedao, cijeli dan je radio, cijeli dan je govorio ljudima, cijeli dan je otkrivao tajne kraljevstva nebeskoga, objašnjavao o sjemenu. I tako ti i ja, nekada u našim sezonama dođu i naše oluje života kao što je došlo i učenicima. Nakon svih tih blagoslova, kad misliš da će preći, imam blagoslov, uhvatio sam blagoslov, jednostavno vidiš da dođe oluja života. Ali hvala Bogu što je u svakoj oluji života Isus Krist sa tobom. Što je u svakoj oluji života Isus Krist sa tobom. I što su oni napravili? Nakon svega probudili su Isusa, kaže, jel ti ništa ne mariš, mi ginemo, ti spavaš, čovječe. I što se onda dogodilo? Isus se digao i zaprijetio je moru i vjetrovima i sve utihnulo. Što su ovdje učenici mogli naučiti? Da je on gospodar oluje, mora i neba. I zbog čega je more, zbog čega je taj vjetar poslušao njegov glas? Zato što stvorenje prepoznaje glas svoga stvoritelja. Prepoznaje ruku koja je kreirala celu zemlju. Prepoznaje ruku koja je stvorila sve te životinje. Prepoznaje glas koji je rekao neka bude i bi. Tu su oni mogli vidjeti Isusa kojega do sada nisu vidjeli. Vidjeli su čudesa, vidjeli su sve, ali do sad nisu mogli vidjeti to da je Isus Krist smirio i more i vjetrove i sve što se događalo. Moj i tvoj Bog koji živi u tebi, on je taj koji govori i u prirodu, a i govori u tvoj život. I govori i u tvoj život. I kad je, kaže, našla silan vjetar, kaže, tako da se, kaže, gotovo već ta lađica napunila i da je on spavao i oni su rekli mi ginemo. I kad se on probudi, kaže, zaprijeti vjetru i moru, utihni i umukni. I utihni, utihnilo je sve. I pred njegovim glasom svaka će tvoja životna oluja koju ti imaš utihnit. Svaka tvoja potreba bit će ispunjena, jer će njegovo zadnje biti. Svaki tvoj problem u njemu će biti riješen, zato što on ima zadnju riječ. Ne ti, ne vjetar, ne more, nego samo on kojega ti trebaš upoznat. Ali to nije jednostavno. Mi Boga polako upoznajemo. I zato mi cijelo vrijeme govorimo, hodaj sa Bogom, budi ustrajan.
Ako želiš služiti u bilo kojoj službi, pa moraš biti ustrajan. A moraš biti ovdje redovit, pa ne možeš doći svake prestupne godine i ovdje služiti. Neke stvari moraju se znati. Postoji Božji red. Postoji Božji red. Tako, ako priroda poznaje glas svoga gospodara, tako i tebi Bog dao duhovno uho, da i ti možeš prepoznati glas svoga gospodara koji govori u tvoj život. Kad im je bilo najteže, kad im je bilo najgore, kad je bilo najcrnije, šta im je Isus rekao? U mnogo slučajeva. Ne boj se, jer ja sam s tobom. Ne boj se, jer ja sam s tobom. Haleluja. Ne boj se, jer ja te vodim. Ne boj se, jer ja sam iznad svega. I to je gospodar kojeg ti trebaš upoznavati. I mi u toj spoznaji rastemo. I zato kaže Pavao da rastemo u spoznaji. Da rastemo u spoznaji. Psalam 89.9. Šta sam tu napisao? Vidim ja to. 89.9. Valjda je. Šta tu piše? Je. Psalam govori jednu važnu stvar. 89. Ajde i 8. stih ću pročitati. Kaže ovako. Gospode ili Jahve, Bože nad vojskama, tko je silan kao ti, Gospode ili Jahve? I vjernost te tvoja okružuje. Ti vladaš nad ohološću mora. Kada se podigne, vale svoje ti ih utišavaš. 89.9. Znači psalam 89.9. Slušajte, kaže ovako. Ti vladaš nad ohološću mora. Ti to utišavaš. Koliko god da je more silovito, koliko god da je oluja u tvome životu, toliko silovita. Ali on vlada. On vlada. I zato slava Bogu na tome. Slava Bogu na tome. I zbog čega je još to more utišalo svoje valove i svoje oluje? Jer to more ne može zaboraviti nikada. I ta zemlja, da je Duh Božji na početku stvaranja lebdio. Kaže, i Duh Božji lebdio je nad vodama. Duh. I taj duh koji je lebdio nad vodama, taj duh danas počiva i na tebi. To je Duh Sveti. Kaže, vi ste hram Duha Svetoga. Slava Bogu na tome. Vi ste hram Duha Svetoga. I što im onda Isus govori nakon svega toga? Što ste tako strašljivi? Što se bojite? Zašto se bojite? Ja sam se razmišljao o tome. Pa naravno da se boje. Lađica tone, puni se vodom, svi će izgubiti živu glavu, a on njima vrlo jednostavno kaže, što se bojite? Zašto se bojite? Pa ja sam tu. Ali ono što svima nama izaziva strah, prvi i osnovni strah, znaš koji je to? Kad ti je ugrožen život, jel tako? To je naš prvi i osnovni strah. To kada dođe do pritiska, svi drugačije reagiramo. Svi smo drugačiji. To nije za osudu. Svi se bojimo za naše živote. To je najdragocjenije što imamo. Sve možemo izgubiti, ali kada je naš život u opasnosti, mi se bojimo. I to nama izaziva strah. Što još u nama izaziva naše strahove? Loša iskustva u životu koju smo imali. Pa možda su učenici imali neku oluju na moru, pa su jedva živu glavu izvukli. Jer Galilejsko jezero ili more, bolje reći, tako piše, ali nije. More, jezero. Često zna imat prevrtljivu narav. I dođe oluja. I problem je kad se ti na pućini vratit se nazad. Ne znaš što ćeš ti živu glavu izvući. I zamislite sada učenike koji su imali to iskustvo. Pa prije Isusa, možda 5-6 mjeseci, pa jedva smo živu glavu izvukli i sad smo se još našli u tome i još nas ti poslu u to. Loše iskustvo. Pa kako mi reagiramo na neke stvari kad imamo, kad se sjetimo nekih loših iskustava? Kako? Pa sa strahom i oprezom, tako da je. Bojimo se.
da se bojimo. Pa nećeš me pet puta prevariti. Tak si me pet put prevario, pa evo je šesti put. A neke možeš i sedam puta. To sam ja kategorija. Sve vjeruje, sve nada, svemu se veseli i onda svašta nešto tu bude. Pod broj tri, što još u nama izaziva naše strahove? Vjera koja nije zrela da se nosi sa određenim okolnostima. Ovo još nikad nisu vidjeli. Nikad nisi vidio, čovječe, tak šta da neko dođe i onda ti još utihni more, utihni sve prvi. Vjera da uopće to može biti. Da to uopće može postojati. Vjera da uopće se taka stvar može i dogoditi. Da on to može. Sve su vidjeli. Da ste ih pitali, jel može istrati demona? E, to je danas najpopularnije. Samo da se isteriva, samo da se frče, samo da ne znam što sve ne. Svi budu apostoli, svašta nešto. To je najbitnije. Ma nije to najbitnije. Ti trebaš poznati koji je Isus u potpunosti. Ja ne govorim da to nije potrebno. Postoji druga dimenzija života. Da ti shvatiš da je on i gospodar tvojega života i gospodar svake tvoje oluje. I da tvoja zrela koja možda nije zrela da se nosi u nekim okolnostima sa nekim stvarima postane zrela. Da shvatiš, pa gle, pa on može i učiniti i ovo. I kako mi rastemo? Pa upravo korak po korak, jer mi odjedanput ne možemo razumjeti duhovne stvari. Jako je teško razumjeti od početku duhovne stvari. Ili ako se nadaš da ćeš razumjeti jednoga dana cijelo sveto pismo, nećeš ga razumjeti. A zašto je to Bog tako napravio? Pa upravo radi toga da ideš u tu dimenziju vjeru da kažeš, Bože, ja imam povjerenje u tvoju riječ. Ne možemo sve razumjeti. Jednog dana ćemo sve razumjeti, ali budi svjestan da u Bogu rasteš korak po korak. Korak po korak. Idemo dalje. I zašto naši životi ulaze u uluje, u nevolje? Zbog čega se nalazimo? Jer jedino iskustvo može promijeniti tvoju unutarnju osobu, to što ti jesi. Samo iskustvo sa Bogom. Da onaj unutarnji čovjek koji gori u tebi više ne divlja i ne skače i ne vjeruje, nego da kaže, ja sam imao već tu situaciju i ja sam prošao s Bogom tu situaciju i sad ću je opet proći. Jer se Bog pokazao, Bog veći od te situacije. Slava Bogu na tome. I zato su predivna iskustva. Koliko god da su valovita, ali Bog te nešto nauči. I Bog preobražava tvoju unutrašnjost, tebe unutrini ono što ti jesi. I kad Bog tebe preobrazi, i kad tebe Bog uvjeri u neke stvari, znaš šta se onda događa? Sad me dobro slušajte. Onda s tom spoznajem okreneš cijeli svijet. Pala u Atenu, Isus Krist je živ. Haleluja, uskrsnio od mrtvih. Bog je silan, Bog je velik. Pogledajte, Bog kroz mene može djelovati. Ja se molim za ljude. Ti ljudi budu iscijeljeni, ti ljudi budu oslobođeni. Ja sam mojim Bogom mogu biti na moru, i u oluji, i u gladi, i u nevolji, i u glotinji, i u sramu, što kaže Pavao tamo. Ali kaže sve samo radi spoznaje njega, zato što ga je upoznao, zato što je znao di će ga to iskustvo voditi i gdje će doći. I zato je očekivao nebo. I zato je Pavao rekao, bolje mi je biti, kaže se, gospodinom i selice od ovoga tijela. Pa zašto je to govorio? Pa zato što imamo spoznaju. I kad mi uđemo u takvu spoznaju, kad spoznamo ko Bog jest u našem životu, onda ćemo stvari drugačije vagat. Onda će te stvari postati totalno drugačije u našem životu. More više neće biti drama. Loša iskustva više neće biti prepreka. Neće. Svi vjetrovi koji pušu protiv tebe, bit ćeš svjestan da te ne mogu otpuhati. Da sve lađice ovoga svijeta i sve nevolje ovoga svijeta te ne mogu maknuti i ništa te ne može rastaviti od ljubavi Božje koja je u Isusu Kristu. Ma slava ti Bože na tome. Ništa te ne može rastaviti od ljubavi Božje. Samo Bog.
te drži u sebe i zato budi uz njega. Upoznaj svoga gospodara, jer s njim ćeš preobraziti svijet, jer on je preobrazio tebe. Najmoćnija stvar je tvoje svjedočanstvo. Bio si mrtav, sada si živ. Slava ti Isuse. Bio sam, bijah mrtava, sada sam živ. Ona pjesma, bijah mrtava, sada živ. Ali što Bog napravi? Zbog čega dođu te upravo takve situacije? Ako se neko bilo kakvoj nevolji nalazi, ili ako budeš u jednoj bilo kakvoj nevolji, najgore koji do sad nisi vidio. Sad me dobro slušaj. Zbog čega? Zato što je to idealna prilika da se nađeš u okruženju vjere. Okruženje vjere, ljudi koji vjeruju, sa ljudima koji su prošli te situacije, da se nađeš u tom okruženju, da crkva moli, da ono što je nemoguće medicini postane očito, da kažu to je čudo Božje. Čovjek je trebao umreti, a on nije umro. Kao što je Daniel rekao, pa to je čudo. Da je Božja ruka na tobom kad se nađeš u tome okruženju, sa ljudima koji ne sa nevjernicima. Kad si u najgorim situacijama, ne traži nekoga ko se boji. Bježi od toga. I u crkvi jednostavno nađi si osobu koja ima iskustvo, koja je to prošla. Ili možda osoba, ja ne govorim da je osoba loša, ali ne može nositi to iskustvo. Nemamo ništa od kukanja i naricanja. Od toga mi nemamo ništa. Znaš od čega imamo mi korist? Od toga da kažemo sada je dosta. I da njegova riječ postane stvarnost u mome tvome životu. Umukni i stani. Neka se svaki problem makne u Isusu Krista iz Nazareta. To je sila. Što kaže Isus? Idite i govorite moju riječ. Ja vam dajem vlast. Ja vam dajem autoritet. Ja vam dajem autoritet na ulici da se cijeli Varaždin zapali. Mi smišljamo, ne znam, neke projekte. Mi to radimo. I slava Bogu da to radimo. Zbog čeg to smišljamo? I zbog čeg želimo na ulice? Pa zato što Daniel to gori u nama. Jel to želimo? Srce, gizmo. Gizmo na ulicama. Neka dođu djeca. Kaže, dovedite i mlado, i staro, i djecu, i dojčad. Dovedite pred lice Božije. Ništa se ne događa. Pa da, idemo nešto napraviti onda. Pokreni se, čovječe. Ima ona pjesma od Bareta, pokreni se. Pokrenimo se. Bog želi da se mi pokrećemo, da se mi pokrećemo. I kad tad u našem pokretu će, ja vjerujem to svim srcem, ovaj grad se bude zapalio. Za Boga. Ma slava ti Bože na tome. I zato nas Bog preobražava i zato ulazimo u okruženje vjere. U okruženje vjere. I zašto su neka iskušenja, zašto su neki valovi? Sad me dobro slušajte, zbog čega su još imamo nekih tih par točaka. Zbog čega? Da napokon počneš postavljati prava pitanja Bogu. Znaš koje nije pravo pitanje? Ja, šta se meni događa? To ti je najgore pitanje koje ti može biti u glavi. A meni ništa ne ide. Ja nemam ništa para. Djeca su mi bolesna. Svi mi skaču po živcima. Htio bi služit, sve ide naopako, sve ide ovo, sediš i ti Bože, nema mene, nema tebe. To nisu prava pitanja. Ovi su mi se uskomešali tamo. To bomo riješili kasnije. Znaš koje je pravo pitanje? Sad me dobro slušajte koje je pravo pitanje. Kaže ovako. Ispopade ih silan strah. Pa zamisli. Oluja, nevrijeme. I odjednom tišina. Pa to je za scenariću. Pa kak je to scenarij bio? Muki tišina odjedan put. Pa ja mogu misliti, šta je to? Kaže, ispopada i silan strah, pa počnu govoriti jedan drugom. E to je ono u crkvi. Hej, vidio. Ovo je ovo radi, znaš. Pravo pitanje, tko li je ovaj da mu se i vjetar i more pokoravaju. Tko li je ovaj? Pravo pitanje za moj i tvoj život. Tko je taj koji je oživio moj život? To ti je pravo pitanje. Tko je taj koji je gospodar mojega života?
Ko je taj? Ko je taj? Tko je on za tebe? Pa to ti je najbolje pitanje koje možeš postaviti. Isuse, tko si ti u mome životu? Bože, otkri mi se da ja vidim tko si ti. Da ja vidim tko si ti, ja tebe želim upoznati još više. Pa to ti je najbolje pitanje. Bez svega mi možemo. Ljudi moji, mi bez svega možemo, ali bez njega ne možemo. Jer mi živimo od svakoj riječi koja izlazi iz usta njegovih. I svake riječi mi živimo od toga. Kad ti znaš ko je on, onda su situacije totalno drugačije. I u mojemu i u životu crkve. A Bože, ok, sada nemam, ali ti ćeš se pobriniti za mene. A ja nemam. A. Sve se ruši u mome životu. Isus je na početku, kad ga gledate i poglavlje koje se zove postanak, znate što piše tamo? Načinimo čovjeka na svoju sliku, ali tako piše? Načinimo. On je bio na početku stvaranja. Na početku stvaranja. I Isus je točno znao da iz one mješavine kaosa koje je vladao na početku treba razdijeliti mode, kontinente, gledate, mora, stvoriti ribe. On zna kako se treba nositi sa kaosom. A mi? Ali mi smo, ljudi moji, svi, prvi ja, u životu svi jako kaotični. I jedino taj kaos Bog može popraviti. I razdijeliti dragocjeno od bezvrijednog. Slava Bogu na tome. Slava Bogu na tome. I koliko god da si ti kaotičan, on je iza tvog kaosa. Ali ja sam kompliciran. Ma nemoj. Ti si nešto ekstra od svih nas. Da ti znaš kako ja mogu zakomplicirati. Na nekim tako smiješnim stvarima neko bi se smio meni. Sad ću vam reći jednu smiješnu stvar kada mi se dogodilo. To smo davno prije mi je Ivan Lovaković iz Pušćina, dok se nije onaj potop dogodio, donio jednu Bibliju mi je donio. Ja sam to ko oči u glavi čuo, tu jednu Bibliju. I ja sam to tako lijepo pocrtavao, sjedio na balkonu, uživo, ljubio korice, sve sam ljubio. I onda mi je otpala karta iza. Pio sam gotov bio. Gotov. Otpala druga karta. Nije dobro stio, kao živi. Aj, to sam sve nekak preživio. Ali kad su se meni dva lista smočila na Bibliji, ljudi moji, kaos. Meni sitne stvari u životu nekad izazivaju ljudi kaos. Smiješno, vama je to smiješno. Ali za me je to veliki problem. Jer su dva lista u Korinčanima jako zgužvana. Katastrofa. Ja to kad vidim, meni se plače. Od žive muke. Nema veze što ja imam 52 Biblije svih tamo vrstaju. Ali je to posebna. Kužite? I svi smo mi komplicirani nekad u malim stvarima, a nekad u velikim. Jel' tako da jesmo? Ali znaš šta te Bog uči? Bog te jednostavno uči da li zgužvana ili ne, dobra je. Šibaj dalje. Dobro je za tebe. Oslobodi se toga. Rob si toga. I onda... Znate što se dogodilo? Nakon godinu dana sad se to pocrtava, sad ćeš te, kad si se zgužvala, sad buš vidla. I Bog te oslobodi na takav način. Nađe načina kako da te oslobodi. Onda je više toliko, ne da ju ne paziš, ali više nisi tako rob. A kakav ti kaos imaš u životu? Ja sam rekao, ovo je mala stvar u životu. Kakav ti kaos imaš u životu? Šta je za tebe kaos? Daj si razmisli malo, šta ti je to tako kaotično? Šta ti to tako ljuti? Ocjene u školi? Za to možda ljuti. Znate šta ću vam reći kao roditelj? Nisu sva djeca jednaka i nemaju svi iste afinitete. Nekome bolje ide matematika, nekome ide dobro fizika, a neko nikad neće skužiti geometriju. Nikad. Naučit će možda za jedva tri, četiri akra stegneš ono. Ali nije za osudu to. Tako i mi isto. Svako od nas je za nešto. I nismo svi za sve, ali to ne znači da smo manje vrijedni.
To samo znači da se u tom području ne nalazimo. Ja isto bježim od nekih stvari. Kad ja vidim... Neću da budem tamo, pa zato što ne da samo ono. Pa znam da ima boljih ljudi koji će to organizirati. Kaj sam ja organizirao za pokreni? Ništa. Pojavio se tamo. Može, idemo u to. Ja sam ja znao da će to Daniel super organizirati. Kaki pokreni se imam ja? Ja sam sebe moram pokrenuti u glavi. U nekim stvarima. Ali, koje je pravo pitanje? Tko je Bog? Tko li je ovaj? I zato kaže Pavao u Kološanima 1.10. Što go kaže? Na kraju stiha. 1.10. To će Nikola pročitati. To je po crtu s novim bojicama. Vidim. Hajde da vidim. Kološani 1.10. Ajde. Može. Ajde. Tako da živite dostojno Gospodina, da budete ugodni u svemu, da budete podobnosni svakom vrstom dobrih djela i da napredete u spoznaje Boga. Ili da rastete u spoznaje. I zašto ja i ti hodamo taj jedan život sa Bogom tu ovdje na zemlji? Pa da se pripremimo za vječnost. Slava Bogu na tome. I svaki dan rastemo u spoznaje. Ja svaki dan sve više vidim koliko je on dobar. Da koliko god sam ja zeznio u životu, da on sve živo poispravljao. A ja nemam pojma kako. Nemam pojma kako. Ali znaš šta znam? Da je to sve po milosti. Slava ti Isuse. Onda se toliko ljubi. I ta njegova milost je bezgranična. I zato uzmite si kralja Davida koji je napravio sve i svašta u životu i kaže bio čovjek po srcu. I tako smo ti i ja. Znaš kad smo mi Bogu po srcu? Kad smo spremni reći zeznio sam. Ja se sjećam. Katastrofa. Ležim na ležaljci. Kao što sam rekao na početku. Molim se Bogu. Kad su svi, znači, izašli iz fokusa, kad sam ostao samo ja sa Bogom, znaš što onda bilo? Onda su krenule suze. Suze. I onda shvatiš. Ej, čovječe dragi. Ej, moj čovječe dragi. Možda ti jesi zeznio. Možda si pogriješio. Možda si sam sebe. Ja sam rekao, pa ja sam sam sebi izneverio, čovječe. Ja sam sam sebe, svoje principe, svoj život. Sve živo, sve ono što sam mislio da neću napraviti. Ali ja sam sve živo napravio, kaj god sam mogao. Pa bar da sam šutio, ali to mi je problem, ne mogu šutiti nekad. I ne mogu ljudi i ne ide. I borim se, rekao, daj Bože onu, daj smiri malo to, zaveži jezik. Ne ide. I onda te Bog vrati u svoju prisutnost i zagrli te milosrđem svojim. Uzme te za ruku, podigne te. Strese sa tebe svu prašinu, sve bure, sve oluje, sve vjetrove. Ak si mokar, ak ti je haljina mokra, Bog ti da drugu haljinu, da ti nove sandale i pogura te naprijed. Ajmo dalje. I sve ono što napraviš ode u more zaborava. Slava ti Isuse. Slava Bogu na tome. I zato upoznaj svoga gospodara, gospodara. Upoznaj onoga koji je kralj kraljeva i gospodar, gospodara. I sjeti se da je on stajao na početku stvaranja i stvarao svijet, ali da je isto tako na početku stvaranja vidio tebe. I znao te prije od utrube majke. Ali ako te zna, onda je znao i sve kad ćeš napraviti. Najvjerojatnije. Slava Bogu na tome. I to je meni prekrasno. I da on nije htio da ti postojiš, ti nekad ne bi bio danas ovdje. Ili drugi ljudi na planetu Zemlje. I on se tebi veseli. I nikad se nemoj bojati svoga gospodara. Jer on nije samo gospodar. On je tvoj tješitelj. On je tvoj branitelj. On je tvoj zastupnik. Kaže da nas on zastupa pred licem Božjim, tako kažu u Hebrejima. Konstantno. Slava Bogu na tome. Pa zbog čeg nas zastupa? Da vam kažem. Pa najvjerojatnije zato što radimo stvari koje baš i nisu u skladu sa Božjom voljom. Ali to nije opravdanje. Da mi sad možemo raditi kao hoćemo. To se ne radi to. Što kaže ona mudra izreka. Čovjek pogriješi,
čovjek ispravi i više ne radi neke stvari. Je li tako? I tako nas i Bog gleda. I Bog je dobri otac. I što je Bog rekao izgubljenome sinu u prispodobi? Čovječ, sin mi se vratio. Nije rekao, odmetnik se vratio. E, buntovni, e, naš kaj, rasipo si sve, sad si mi još došao, bježi mi s oču da te ne gledam. E. Pa nije mu to rekao. Pa nije mu rekao. Isus nije rekao učenicima, vi malo vjerni gledali ste sva čudesa, istra sam sve demone, vi meni ne vjerujete, još ste me probudili, pa ja sam trebao još pol sata odspavat. Pokvarili ste me sad cijeli dan. Probudiš ga. Nije to rekao. Nego što Isus ovdje govori? Što ste tako strašljivi, kako nemate vjere? Ja sam razmišljao, pa da li oni stvarno nisu imali vjere? Ovo je moje uvjerenje, sad ću vam reći. Oni nisu imali vjere za tu situaciju, ali da ne da nisu imali vjere, nego nikad se nisu susreli s time. Tako i ti. Kad se susretneš s nekim stvarima, tvoja će vjera samo porast. I onda ćeš imati vjere za te stvari. I ako se nalaziš u nekoj situaciji, samo postavi pravo pitanje koje glasi: tko je Bog u tvome životu? A kad ti neprijatelj bude šapto, samo reci: moj gospodar ima glavnu riječ i zadnju riječ u svemu onome što se događa u mome životu. Budite blagoslovljeni. Amen. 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 Slava Bogu.